I evo danas ćemo unboxat iPhone 4 Ovaj telefon je tolko malen Za današnje standarde Black 16GB foramo ovo je izašlo 2010 U 2010 to je daleko najbolji fon. pa sad i ne Jel se to može i danas Koristit, naravno unboxing Plus test i evo, sada ćemo unboxat iPhone 4, usput ovo sam uzeo kod servisera u Sarajevu, iCloud sim otključano, jer obično kad kupim polovni na oglasima, kažu samo zaključan iCloud, ja otključam iCloud i onda se ispostavi da ništa drugo ne radi iPhone 4 je izašao 2010. Daleko telefon ispred svog vremena. Kod nas ja za to uopće nije ni bilo dostupno u to doba. Sjećam da sam 2014. stricu nudio 300 maraka za iPhone 4 i nije ga htio prodat. 2014. mislim da je najnoviji iPhone bio 5 ili 5S. Da vidimo je svoj telefon može danas koristiti. Otvaramo. Ajde prvo da vidimo šta ima još u kutiji osim fona. Ovdje ovim papirićima koji imamo uopće. Uvijek volim provjerit. Je... Aha, tu su. Svi obožavamo velike stikere. Imamo punjač upitne originalnosti i USB kabel. Slušalce su dolazile, ali ih mi dobili nismo. Koliko sam čuo uz iPhone 4, pa nije sad baš najnoviji, malo je tu napuko, ali jebi ga. Uz iPhone koliko sam čuo, nije dolazila ona igla za SIM. Ajde sad da mi vidimo je ovo radi i jel se može koristit, šta se sve može povucite za otljučavanje. Ajde da isključim Blitz samo. Isključio sam blic da nemamo od Inače, e, već mi je servise rekao da TikTok, YouTube, Face, Whatsapp, Viber, da to ništa neće rad, radi Messenger. A probat ću ja skin TikTok jer sam radoznao. Poruke, kalendar, fotokamera, probat ćemo i kameru i sve. Ja s iphone nažalost baš ne snalazim Safari. A dobro, vjerojatno je to bilo popularno od 2010. Dict Face Time, Face Time, to nikad nisam koristio. imamo slagalica, soliter, geometrijer, hoki neke igrice. Šta je ovo in shot? A prvo, radi VLAN, ja sam naviko na Samsung, a ima ovaj scroll, šta je ovo uopće? Burze, slabo naziv na OS-u to da odmah napomenem. Možemo Wi-Fi probat radi, ili? Može, Evo ga, spojio sam se na Wi-Fi, e, morao sam sakriti lozinku da mi komšije ne bi krali internet. Šta jeste komšije ne kradu internet, normalno da kradu. E, ja moram probat skin TikTok i testirat ga, previše sam radozna, jel to se ide ovo App Store. Probat ćemo i kameru i sve, jel ovaj App Store uopće radi. Pa izgleda da radi, samo je učtavanje sporo. Evo to idemo na traži. I tu TikTok. Gas. Inst, nabavi instaliraj. Aha, on neka dupla potvrda. Meni je Mene F4 od iPhona. Mislim, s iPhone ima slabo iskustva. Aha, moram ovaj Apple ID. I nakon 10 minuta borbe s mojim nepoznavanjem iOS-a sam se nekako uspio logirat. Evo, želite li provesti posljednju kompatibilnu verziju TikToka? Može, jer najnovija nije. Pa da vidimo. Hoćemo probati Instagram. Ajde, prvo nek se ovo skine. Ajde, prvo će mi jedno po jedno. Evo, skinuo sam TikTok i Instagram, ali... TikTok nije ovaj TikTok kakav mi danas gledamo, nego musicali.ly ili ona prva verzija TikToka, osobno nisam iskustva s njom. Pa idemo da vidimo, ja mogu gledat samog sebe, to pustim nam copyright za to. I ja hoće li ovo uopće učitat? Naravno, učitavanja su spora. Make Eversom videos. Moj videos najbolje je ever Eversom. The best. Live moments. Connect with Facebook, Twitter or email. Baš me zanima, ali se mogu prijaviti. Ajde, probat ću. Jebi ga, ništa ne može se logirat, kada ovaj muzikli tehnički više ne postoji. Ajde, probamo Instagrama. Rečeno je, radi samo Messengeru. Face niko više ne koristi, pa ga onda neću probavati probati. Zvati, primi, poziv se vjerojatno može. Neću probavati, ali probat ću slikat i snima da vidimo malo par slika okinut. Aj probat ćemo i go. Evo ga, alogirao sam se na Instagram koji se čini je radi, a meni rečeno ne radi kakve laži. U ove glavno u ovo neću ulaziti jer niko nije platio reklamu za video pa da ne bi dobio za džabe, nema ništa džabe. Da vidimo može učitat video, naravno svi me zapratite na Instagramu, evo ime, da ja može video učitat. Ček. Aha. Kad vas pite li imate cigaru, vi u kutiji namjerno okrenite jednu i ovako malo... I pa dobro se i čuje. Viri. I onda kad vas pite imate cigaru, vi mu ovako ponudite. Naravno, sam poprazna kutija, pa viri, ali vi to malo bolje napravite za novu kutiju. I on naravno izvuče ovu jedinu preokrenutu. A zna... Moram i u tu probati, jednostavno sam sa radoznao Evo ga, skinuo sam YouTube, snimio sam par slika i videa s ove kamere, pa ćemo i to pogledat. Dajmo, je li radi YouTube uopće? Znači, TikTok ništa, Instagram se može koristiti. I opet prijava. Nastavio sam kao gost, ali nope, aplikacija ne radi. Rečeno mi je da se može gledat preko web preglednika. Web preglednik, ovaj stvari prvi put u životu vjerovatno ulazim. Evo ušao sam safari upisao na YouTube da bi mi oni naravno rekli vaš preglednik je zastario. Prelazak na YouTube. Pa ima nekog evo učitavanja. Ali kad kliknem svakako na otvori i na instaliranu aplikaciju ponovo mi je neće htjeti čita znači YouTube ništa. Ažurirano je na najnoviju verziju ali to ovo Vimeo. Kad je to bilo? Pa 20. jel? o flickr, nemam blage veze, šta ja vidim, ovo je Twitter, Twitter više ne, a kao Twitter sad se ono LX zove. Da mi pogledamo šta sam sliko i snimio. E, album. Evo, slika prednje kamere. Pa sad, mislim, mutno je sve, ali mora se raspoznat šta je, vjerojatno u 2010. To je to bilo super. Još jedna, mislim, boje su takve kakve su. Ano, ano, može se tu malo nešto raspoznat. Dajmo onda slika prednje kamere. Top slika. Još jedna slika prednje kamere. Također top slika. Onda imamo video sa glavnom kamerom. Budi stiglo proljeće, da vidimo... Ovo se u to doba slalo rodbini, kad snimite ovako video, kao imam iPhone, mogu snimiti video. Doduše, kod nas tad nije bilo iPhone'a pa to nismo mogli. Mislim, možda s drugim mobitelom. I da vidimo video sa prednje kamere. Pa je ovo toliko ni loše, mislim. E, sad, može li se iPhone 4 iz 2010. nakon 14 godina koristiti u 2024.? To je moj odgovor, je... Ne, ne može. Mislim, može ako ćete samo zvat i primat poziv. I eto, može Instagram smo vidjeli da se može koristiti, ali previše je ovo zastarjelo, mislim 14 godina. Funkcionalno donekle jest, ali za tu cijenu koliko sad košta iPhone 4, dvadesetak eura negdje, naravno ako želite sa kutijom, onda je već i 30. Možete naći neki malo suvremeni mobitel, ali svakako lijepo za imat, definitivno mobitel koji je bio ispred svog vremena. Vidimo se u sljedećem videu.